Poštovani prijatelji, na početku današnjeg prijema riječ ima predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, predsjednik gospodin Tomislav Žigmanov. Izvolite. Cijenjeni uzvanici, poštovani gosti, uvaženi osnivači i dužnosnici, članovi i simpatizeri Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, najstarije i danas jedine aktivne, relevantne političke stranke Hrvatske zajednice u Srbiji, dobro večer i dobrodošli. Dopustite mi da na početku najsrdačnije pozdravim visoke goste na današnjem obilježavanju dana osnutka Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. Ponajprije Ivicu Dačića, specijalnog izaslanika premijera Vlade Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, ministra vanjskih poslova sa njegovim suradnicima. Gospodine Dačiću, dobrodošli. Zatim gospodina Miru Kovača, osobnog izaslanika predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović i ministra vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske sa svojim suradnicima. Gospodine Kovač, dobrodošli. Njih dvojica su danas ovdje kao izravna posljedica dogovora koji smo imali prije 20 dana ovdje u Subotici, potpisane deklaracije između predsjednice Republike Hrvatske i mandatara za sastav nove vlade. Vjerujemo da taj čin ne samo da hrabri i budi nade kada su u pitanju ukupni hrvatsko-srpski odnosi, nego i kada je riječ o boljitku pripadnika Hrvatske zajednice u Republici Srbiji. Također pozdravljam gospodina Zvonka Milasa, predstojnika Državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, veleposlanika Republike Hrvatske u Srbiji Gordana Markotića, generalnog konzula Republike Hrvatske u Subotici Velimira Plešu, Ivana Gugana, predsjednika Hrvatske državne samouprave u Mađarskoj, Slavena Bačića, predsjednika Hrvatskog nacionalnog vijeća, te predstavnike Katoličke crkve, Hrvatske kulturnih udruga, medija. Dobro nam došli. Okupili smo se na obilježavanje za Hrvate u Srbiji velikog događaja, 26 godina od obnove političkog organiziranja ovdašnjih Hrvata, čija se povijest mjeri s više od 100 godina. Dobrodošli u dom DSHV-a, stranke koja je od osnutka bila i do danas je ostala najvažniji stožer politički angažiranih Hrvata u Vojvodini, te njihov najutjecajniji čimbenik. Riječ je, to treba i sada istaknuti, o političkoj stranci koji se imaju zahvaliti brojna postignuća koja je Hrvatska zajednica u Vojvodini od 1990. godina ostvarila. Dopustite da na ovom mjestu zahvalim svim prečasnicima koji su nesebično tomu pridonijeli. I informiranje i obrazovanje na hrvatskom jeziku, kao i službena uporaba hrvatskog jezika, te razvoj kulturnog stvaralaštva među vojvođanskim Hrvatima, bili bi puno siromašniji da nije bilo političkog djelovanja brojnih članova DSHV-a. Stranka je naime bila od presudne pomoći prilikom osnutka novih institucija i organizacija u područjima značajnim za ostvarivanje manjinskih prava i razvoj identiteta ovdašnjih Hrvata. Tijekom proteklih 26 godina Demokratski savez Hrvata u Vojvodini se prepoznavao po stalnoj zauzetosti za dostojanstvo Hrvata u Vojvodini i političko djelovanje za njihovu, to jest našu ravnopravnost u srbijanskom društvu. Ostvarenje takvih političkih ciljeva do sada je, a i nadalje će, podrazumijevati isključivo demokratska sredstva i demokratske metode. Na to nas obvezuju ne samo vlastita uvjerenja i povijest djelovanja i u teškim 90. godinama, nego i temeljni programski dokumenti DSHV-a. Treba ponovno istaknuti kako je DSHV od svojega osnutka, zahvaljujući svojemu čelništvu, priznavao demokraciju i njezina načela kao jedine legitimne načine svojega djelovanja. Kada je riječ o dostojanstvu Hrvata u Vojvodini, o našim stalnim zahtjevima za pozitivnim politikama priznanja, za prestanak politike isključivanja, za otklone od prešućivanja i ignoriranja, hrabro i odlučno nastavljamo s nesebičnim zauzimanjem da se Hrvati u Vojvodini, to jest Republici Srbiji, u javnosti više ne percipiraju na negativan način, da ne trpimo akte diskriminacije,
već da kao Hrvati u vlastitom dostojanstvu budemo jednako tretirani kao i svi drugi građani Srbije. To je temeljni preduvjet za političku slobodu Hrvata u Vojvodini. S time je povezano i pitanje ravnopravnosti ovdašnjih Hrvata. Još uvijek na ovom planu imamo brojnih i velikih problema, stoga se moramo nastaviti boriti za prava Hrvata na sudjelovanje u donošenju političkih odluka, što podrazumijeva institut zajamčenih mandata. Zatim na jednake mogućnosti sudjelovanja u javnom životu, gdje se svega to odnosi na probleme koji postoje u obrazovanju i informiranju na Hrvatskoj. I na zapošljavanje, osobito u državnim institucijama i javnim ustanovama. Naša se zalaganje imaju odnositi na kvalitetu uvjeta života u naseljima u kojima Hrvati žive, te na područje ekonomije. Želimo živjeti od rada, zainteresirani smo za politiku koja se odnose na poljoprivredu, za razvoj poduzetništva, programe namijenjene ruralnim sredinama. Posebno insistiramo na postizanju suštinske jednakosti s drugim sličnim nacionalnim zajednicama kada je riječ o manjinskim pravima. Hoćemo isto vrijeme za televizijske i radijske programe, hoćemo istu količinu financijskih sredstava iz republičkog, pokrajinskog i proračuna lokalnih samouprava za rad hrvatskih institucija i organizacija, hoćemo katedru za hrvatski jezik i književnost. Naravno, to ne znači da će pripadnici drugih zajednica zbog toga trpjeti štete. Naprotiv, DSHV će nastaviti surađivati i stvarati mostove prijateljstva s pripadnicima svih nacionalnih zajednica s kojima žive i s pripadnicima većinskog naroda. Navedeni programski ciljevi i sadržaji moći će se ostvariti uz nesebično zalaganje kako vodstva, tako i svekolikog članstva DSHV-a u zajedničkom i sinergijskom djelovanju brojnih i različitih čimbenika. Tu prije svega mislim na stalnu suradnju s Hrvatskim nacionalnim vijećem, našim manjinskim samoupravnim tijelom. Isto tako potrebna je i suradnja s Katoličkom crkvom, zatim s onim Hrvatima koji su zbog različitih razloga, a protiv svoje volje, morali svoj zavičaj zamijeniti s drugim, kao i s Hrvatima koji su organizirani kroz kulturne i političke i druge ustanove u Vojvodini. Saradnja dakako mora postojati s političkim strankama većinskog naroda, i to s onim koji će biti spremne ispuniti naše konkretne legitimne zahtjeve glede dostojanstva i ravnopravnosti Hrvata u Srbiji. Naravno, partnerstvo se treba graditi s civilnim društvom, osobito onim koje je posvećeno demokratskim vrijednostima, vladavini prava i kulturi manjinskih prava. Na koncu, ali ne i na posljednjem mjestu, jedan dio navedenih aktivnosti i ciljeva ostvarit ćemo u suradnji i s pomoću Republike Hrvatske, 28. članice Europske unije, njezinim institucijama te političkim organizacijama. Od njih očekujemo razumijevanje naših potreba te djelatnu zauzetost i pomoć u rješavanju problema, čega smo bili svjedoci u posljednje vrijeme. I još ću jednom ponoviti. Dolazak dvojice ministara vanjskih poslova na današnje obilježavanje obljetnice hrabri i budi nadu da će naši legitimni zahtjevi za ravnopravnost Hrvata u Vojvodini u Srbiji biti ostvareni. U takvoj vjeri zahvaljujem i njima i svima vama na odzivu u ime svih članova i simpatizera DSHV-a. Hvala i živjeli.